Ma da. Potrebne za izdavanje građevinske dozvole. Imamo svoje razrađene programe i vizije, ali i ljudstvo i kadrove sposobne ostvariti ove vizije i planove i uvjeren sam da ćemo na tom putu, kao i do sad, imati punu potpore središnje državne vlasti. U tom uvjerenju, a u prigodi nastupajući blagdana, koristim priliku čestitati svima vama sretan i blagoslovljen Božić i sretnu novu 2024. godinu. Kakav je bio tanoviti put da se uopće pokrene ovaj projekt. Zahvaljujući upravo ovoj vladi i resornim ministrima na potpori realizirali smo sve velike projekte i imamo rezultat koji govori da nikada više u povijesti grada nije bilo toliko investicija u tako kratkom vremenskom periodu i to je investicija koja mijenja u grad doslovce i cijeli dio ove regije zahvaljujući EU fondovima i državnom proračunu. Virovitica danas spada u vrh gradova u Republici Hrvatskoj koji maksimalno koriste EU fondove i gdje se na svakom koraku vide promjene upravo zbog realizacije EU projekata. Počeši od samog doca Pejačevići periva je u samom centru grada pa nadalje. Naš potencijal leži u činjenici da se nalazimo na ležištima geotermalne vode koja se može iskoristiti za toplinsku i energiju i za proizvodnju električne energije. Na kraju činjenica da smo strateški pozicionirani na pola puta između Zagreba i Osijeka i potencijal koji ima ovaj grad i njegova okolica, a koje se očituje kroz bogatstvo šume i poljoprivrednog tla, kako rijeke Drave, tako i podzemnih voda i bogatstvo plodnog i poljoprivrednog tla, samo nebo nam je granica što tiče razvoja ovoga kraja. Stoga vas molim, predsjedniče Vlade i ministri, da nam i dalje dajete potporu u realizaciji naših planova kako bismo maksimalno iskoristili taj potencijal i time promijenili i ubrzali gospodarski razvoj ne samo grada Virovitice, nego cijelog dijela ove regije gdje se nalazi. Na naši zajednički sastanak. Evo, gospodine predsjedniče, vi ste doista prvi predsjednik koji je organizirao uopće ovakve sastanke, sinhronizirao naše djelovanje, a samim tim dali ste nam na važnosti, pojačali ste županije i dali ste nam sigurno i povjerenje u obavljanju raznih poslova. Zahvaljujući svemu tome, mi bilježimo doista pozitivne trendove o kojima su već govorili moj kolega Andrović i gospodin Kirin. I evo, ja samo mogu reći da za primjer u Brodsko-posavskoj županiji broj poduzetnika je porastao za 7,2%, zaposleno je 6,6% više ljudi, neto dobit je povećana za čak 56%, a izvoz roba i usluga je povećan za 30,7%. Dopustite mi da kažem nekoliko uvodnih riječi da bismo kontekstualizirali ovaj naš današnji sastanak i našu suradnju koja je po meni sjajna i hvala vam što ste u uvodnim govorima naglasili koliko ona pridonijela boljoj komunikaciji između vlade, resora, župana, udruge gradova i zajednice općine. Mislim da i u konačnici i naš
sustavan dijalog uoči primjerice paketa pomoći koje je Vlada davala ovim krizama od COVID-a preko energetske krize, gdje ste unaprijed bili u potpunosti putem naših predsjednika informirani što kanimo učiniti, pridonijela da zaista zajednički, što često naglašavam, više razinski upravljamo Hrvatskom. Što se tiče projektne suradnje, ona je zaista više nego dobra i korisna i ova četiri stupa koja smo postavili 2016. mi se čine stabilnim okvirom za ono što zajednički radimo. Kakav nam je kontekst? Kontekst je politički da evo ulazimo u, odnosno već smo u 8. godini naše suradnje, što je po meni jako dobro i korisno, ali to međusobno iskustvo i povjerenje nam pomaže da zajednički rješavamo probleme. Puno izbornih izazova koji će utjecati na globalna kretanja, imamo izbore u Rusiji, u ožujku, izbore u Europi, na razini Europskog parlamenta u lipnju, izbore u Sjedinjenim Američkim Državama, u studenome, u Hrvatskoj su čak troje izbora u idućoj godini, to će sve kreirati opću političku atmosferu i utjecati na dinamiku i razvivanja i ekonomskih i političkih razvoja. No, mi u taj ciklus ulazimo vrlo stabilni, konsolidirani, u gospodarskom smislu sa rastom koji projeciramo na 2,8%, sa inflacijom koja se smanjuje, sa udjelom javnog duga u BDP-u na 60,7%, sa visokim stupnjem povjerenja u državne financije, plus dva empirijska primjera, jedan su državne obveznice, to jest narodne obveznice, prvi put izdane mogućnost da građani ulažu i tu smo od očekivanih 500 milijuna eura došli na 1,350 milijuna eura, zatim trezorski zapisi od očekivanih 440 došli do 975 milijuna eura. Također držimo najviši kreditni rejting u povijesti zemlje, na investicijskoj razini sa sve tri agencije i to sa pozitivnim izgledima, dakle i stabilnim i pozitivne, što znači da smo na domak slova A. Slovo A, odnosno investicijskog kreditnog rejtinga, Hrvatska još nije imala nikad. I treba nam još samo malo discipline, konsolidacije i nastavka dobroga smjera, gdje smo se čvrsto usidrili u europodručju, u europskom stabilizacijskom mehanizmu, pa da onda ostvarimo i taj cilj i to nam daje novu razinu u smislu nas na vidokrugu najvećih, najsnažnijih investitora u Hrvatsku, koji na taj način imaju legitimaciju povjerenja, a mi pritom od središnje pa do najniže razine moramo gledati kako eliminiramo sve moguće administrativne barijere, stvaramo još pozitivnije poslovno investicijsko ozračje, zadaća koja se proteže od središnje razine pa do svih onih koji najmanju dozvolu izdaju na lokalnoj razini. Imali smo i neke situacije koje su nam posebnice ovdje u Slavoniji bile jako aktualne. Iskoristit ću ovu prigodu jer mislim da je važno u političkom smislu ovaj slučaj afričke svinjske kuge na koji se dijelom i referirao gradonačelnik Kirin, o kojoj ste u Slavoniji ne toliko srećom ovoj županiji, ali u drugom dijelom puno postoje. Prije afričke svinjske kuge u Hrvatskoj je bilo registrirano 800 tisuća svinja. Za vrijeme bolesti, što od nužnih mjera koje smo morali poduzeti, uginulo je od bolesti ili je usmrćeno ili eutanazirano samo 35 tisuća svinja od 800 tisuća. Samo 35 tisuća. U medijskom prostoru mogli ste imati dojam da ih je pola milijuna eliminirano. Mi smo nakon što se bolest smirila, a smirila se zahvaljujući tome što unatoč činjenici da nema lijeka, nema cjepiva, jedino što smo radili, što radi svaka ozbiljno uređena država, a ne nekakav sustav koji ignorira problem ili zakapa uginule bolesti životinje u blizini svojih farmi, došli u poziciju da je bolest mirna, da smo predstavili akcijski plan Europskoj komisiji, da ga je odbor za životinje, bilje, hranu i stočnu hranu, u kojem je i komisija i sve države članice potvrdio da smo prešli iz jednog režima u takozvani drugi režim regionalizacije koji nam omogućuje praktički od ovoga tjedna i tradicionalnu svinjokolju na području Vukovarsko-srijemske županije, dijelova Brodsko-posavske i Osječko-Baranjske i trženje svježim mesom upravo iz tih područja gdje su bili.
trebale samo mudrosti, srpskog strpljenja i zakonitog ponašanja i djelovanja lege artis, to je poštivanje struke, prije svega veterinarske struke i bilo da je to riječ o ljudima koji su iz instituta, bilo da su riječ, da je riječ o ljudima iz fakulteta, iz oporbenih stranaka, nekih diletanata, kvazi poljoprivrednika, kvazi svinjogojaca koji su glumili na nekim prosvjedima, ubacivali su se razne bizarne skupine i trebalo ispast kao da eto zločista vlada ne brine o jednoj Slavoniji. To je bio okvir koji je naravno lažan i pokazao se potpuno besmislenim. Cijela ta priča je odrađena onako kako vlada koja zna što radi, radi do kraja. Ne impresionirana prosvjedima, ne impresionirana medijskim napadima, ne impresionirana dramatiziranjem onih koji su htjeli izvući sebi i ušičariti nekakav poen, a nisu vidjeli svinja, ni Slavonije, ni Kolinja prije afričke svinjske kuge. I to koji su stvarno pogođeni za naknadu štete što su im životinje, nažalost, poginule, za buduću propuštenu gospodarsku aktivnost, dakle ono što ne mogu raditi jer svinja nemaju jedno vrijeme, za interventne mjere, za čak 600 eura po obitelji, za tradicionalnu svinjokolju, ali sigurnim zdravim mesom iz drugih područja. I još investicije za dizajne razine biosigurnosti za ubuduće. Da se afrička svinjska kuga ne širi na ona gospodarstva gdje je nivo biosigurnosti nikakve, to je razine 0, 1 i 2. E to je ono što je bit ove priče, to moramo razgovoriti u Slavoniji. Zadnji put smo imali, ja mislim, sastanak baš u Otoku je bio za Slavoniju. Ali nije stala od one koji izmišljaju promjenu ili u političare koji su nastavili nešto sebi ušičaviti. Uz njih nije stala. Njih je razotkrila. To je što se tiče afričke svinjske kuge. Od početnih 6 zaposlenih na jednom nezaposlenom, mi smo sada u situaciji da u Hrvatskoj imamo 16 zaposlenih na jednog nezaposlenog. Croatia je 16.1. Trenutno u Hrvatskoj više ljudi radi nego 1991. kad nas je bilo 900.000 više. To je stanje trenutno na tržištu rada prema podacima koje nam daje ministar Piletić. U proteklih 7 nešto godina za 54% iznosi 1156 eura. To je 407 eura više u odnosu na 2016. godinu. Minimum 414 na 840 eura. To je 103% više od 7 godina. Također, vodimo izrazito kvalitetan i dobar socijalni dijalog i sa sindikatima i sa poslodavcima, i to sustavno. Jučer je bio 4. susret vijeća, gospodarskog i socijalnog vijeća, i ja moram priznati da smo svi kroz ove godine naučili nešto o vrijednosti tog dijaloga i zahvaljujem tu i sindikatima i poslodavcima i na pritisku i na inzistiranju, a i na sugestijama.